Sljedeće, 10. zastupničko pitanje u jutrošnjem aktualnom prijepodnevu i poštovani zastupnik Branko Hrg. Hvala lijepa gospodine predsjedniče. Pitanje je namijenjeno gospodinu predsjedniku Hrvatske vlade, a vezano je uz stanje u poljoprivredi i hrvatskom selu. Naime, stanje na hrvatskom selu i u poljoprivredi je katastrofalno. Selo umire, na očigled, ministarstvo šuti. Najbliži suradnici napuštaju ministra poljoprivrede, kažu da je nesposoban. Javnost ga ocjenjuje nesposobnim, seljaci traže njegovu ostavku. Moje pitanje predsjedniku vlade je, gospodine predsjedniče vlade, čime vas je to zadužio ministar Jakovina kad ga unatoč takvom stanju u resoru, unatoč vrlo lošim ocjenama, unatoč napuštanju i raspadanju ministarstva i kadrovskom raspadanju ministarstva, toliko čuvate u vladi i držite mu, da tako kažem, štangu? Hvala lijepa. Odgovor na zastupničko pitanje poštovanog predsjednika vlade Republike Hrvatske, gospodina Zorana Milanovića. Zgodan ste to žargon upotrijebili. Hoćete vi biti ministar? Hoćete vi biti ministar? Evo, nudim vam mjesto ministra. Da ne bi ispalo da me je zadužio Jakovina s nečim. Naime, to vas pitam zato što je vaša politička karijera nastala na temeljima građanima sa SDP-om u Križevcima i to godinama. Sad ste puno drugčiji čovjek. Ali i to je za ljude. Jakovina je dobar ministar, pošten čovjek, što je dobro, ali nije presudno. Branitelj, specijalac, što je važno, ali nije presudno. Ima težak posao da dovede u red sustav kojim ste vi, vaša stranka i druga stranka, dominirali godinama i rezultati su loši. Potrošeno, odnosno bačeno jako puno novaca, nije riješen ključni problem onoga što vi zovete selo, a ja bez lažne patetike nazivam poljoprivredna proizvodnja i poduzetništvo, mada sam ja socijaldemokrat, a vi kao poduzetnik, nekonkurentnost. Selo, kako smo poznavali, nekada nestaje, ne umire, nestaje. Kao što su nekada nestali kirijaši kad je došla željeznica. I nisu se mogli s tim pomiriti. Dobri, pošteni ljudi koji naprosto više nisu bili konkurentni. Oni koji su u tom procesu na selu i u agraru, nažalost, postali socijala zbog nekonkurentnosti, zbog malog posjeda, što je problem koji se vuče desetljećima, a zadnjih 8 godina nije rješavan, ti ljudi su na skrbi države na neki način. Ovi drugi se moraju boriti, biti konkurentni i kvalitetni i biti jednako tako svjesni da na temelju nekoliko tjedana ili mjeseci rada u godini ne mogu biti profitni svake godine. Nema takvog posla. Kada bi svaki posao bio takav, onda bi svi bili poljoprivrednici, jer bi nam država na kraju godine jamčila sigurnu zaradu. Kad je dobra sezona, zaradim, a kad je loša sezona, da mi država. I to je sva istina u ovoj priči. Dakle, morat ćemo biti konkurentniji, agresivniji, promišljeniji, iskalkuliraniji, jer konkurencija je jaka. U nekim sektorima stočarstva ćemo se naprosto morati okrupnjavati u regiji, jer u Hrvatskoj se godišnje proizvede svinja koliko se u Njemačkoj pojede u jednom gradu. Mali smo za neke stvari. I naš prostor je regija, ovoga puta s pozicije jače nego što smo ikada imali i moramo to iskoristiti. Dakle, i da, i prostor bivše države, i Mađarska. I ono što se događa ovih dana i godina u sektoru prehrambene industrije, gdje Hrvatska nije loša. Dakle, u usporedbi sa konkurencijom i susjednih država, naravno osim Austrije, Hrvatska je relativno jaka. I to je proces koji ide. Ali sjetite se malo koliko je novaca bačeno, budimo pošteni, da bi se kupovao čak ne socijalni mir, jer seljaci nisu nikakva socijalna bomba, nego naprosto da bi se kupovalo birače. Bilanca toga, vaša stranka je spala na jednog zastupnika. To se ne isplati. To je pogrešno. To je loše. To je stvaranje iluzije ljudima da to tako može trajati. Treba novi smjer. I u njega smo upravo, tim smjerom smo krenuli ulaskom u Europsku uniju. I ne mogu svi biti pobjednici i ne mogu svi biti profitni u svakom trenutku, jer tog nema ni u jednom području ljudskog rada. Kapitalizam i poduzetništvo je kreativno destruktivno. Nešto nastane, nešto se stvori, nešto nestane, a država je tu da omogući fair pravila i da onima kojima je zaista teško da predah, da bi mogli ustati i opet raditi, a ne bez kriterija inkasirati svake godine. To nije fair. To nije fair i sigurno ne odgajate ni svoju djecu, ne znam ili imate unuke na taj način. To nije fair. Hvala lijepa. Očitovanje poštovanog zastupnika Branka Hrga.
Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Pa ja nisam ni očekivao da ću dobiti odgovor na svoje pitanje, jer, ali smo dobili odgovor na stanje u poljoprivredi i očito vaše nerazumijevanje i nesagledavanje pravog stanja, obzirom da očito ne znate kako ljudi žive. Što se tiče moje političke karijere, ja sam nju izgradio u svojim Križevcima pobjeđujući SDP. Tako je to išlo cijelo vrijeme, već dosta puno godina. A što se tiče vaše ponude, gospodine premijeru, hvala lijepa, evo, ja to ne bi mogao vašoj vladi raditi, ja sam čovjek koji je sa sela ponikao, koji radi, koji svojim rukama stvara, ne bi mogao, evo, u vašem sektoru biti taj. Tražim pismeni odgovor. Hvala lijepa.